Može? Kao prvo, htio bih se nešto s vama dogovoriti. Možete sve pitati. Ja sam vam bio ovdje otvorenog srca, ja sam vas ovdje ugostio, nisam vas izvrgnuo nekakvom maltretiranju i deranžiranju, da se skrivam, da ne možete doći u ove prostorije, da ne možete imati uvjete za rad, da iskačete, ne znam, iz žbunjeva ili iz automobila. I želim da to respektirate, tražim vas da respektirate, pitajte na jedan civiliziran način, ali nemojte da po običaju uvijek neko iz nekih sebičnih razloga želi napraviti predstavu i onda provocira. I onda od jednog normalnog čovjeka napravite jednu osobu koja, kako vi znate, neistinito često prikazivati, nastavi nešto drugo. Probat ću udjeliti dvije stvari. Jedna je ona pravna situacija koju ste vi čuli, i ja isto, i drugo emotivna situacija. I po treće bih rekao ono ostalo. Nisam, moram priznat, ni u snu se nadao da ću biti presuđen jedan dan. Da ste me pitali to prije nekoliko dana, jer bi se rekao pod kudom to da je moguće presuditi mene ili bilo koga u ovom predmetu, a moram reći da sam od srijede do nedjelje, kad je bio praznik blagdan Tijelova, proveo vrijeme sa mojom majkom od 87 godina na moru. Kupali smo se, smijali smo se. Bio sam ležeren, bila je moja supruga, bio je moj brat. I onda su mi počele pristizati vijesti o tome da je sudsko vijeće izloženo neviđenom pritisku i da mogu očekivati da se donese jedna isforsirana i lažna presuda, kao što se evo nažalost i obistinila. Došao sam ovdje u Međugorje iz više razloga, nemojmo se lagati. Došao sam ovdje ne prvi put, nego stoti put, bilo kao osoba koja je došla sa Dinamom, ili privatna osoba, ili osoba koja je u krugu obitelji pješice se verala uz prema brdu Kazanja ili brdu Križevac. Prijatelj sam sa ovim ovdje ljudima i potpuno je normalno da sam došao na ovo mjesto da pronađem mir, da pronađem inspiraciju, stabilnost i da podnesem bilo koju situaciju na što jedan civiliziraniji i normalni način. I evo, moram priznati da se jako u uvjetima i okolnostima u kojima se nalazim, jako se dobro osjećam. Čak više nego dobro, kažem, ne hinim, da nisam zgrožen, da nisam konsterniran, ali se dobro osjećam. Znači, presuda me je iznenadila. Međutim, ono što me emotivno čini nesretnim i tužnim, to je obrazloženje presude. Vjerujte da su mi duplu kaznu izrekli danas, to meni ništa ne bi značilo. Za mene bi značilo da je ona bila oslobađajuća. 6, 7, 13, 15, 77 godina. Vjerujte mi, to je jedino sigurno što mi ništa ne znači. Značilo bi mi da sam slobodan čovjek. Ali kad sam čuo obrazloženje presude, onda mi se miješaju tuga i bijes. I moram samo vidjeti kakav će u kraćoj ili daljoj budućnosti biti moj odgovor. A moj odgovor će biti oružje koje da sad nikad nije zabilježeno na prostorima niti Hrvatske, niti Bosne i Hercegovine. Naravno, ne mislim na oružje kojim se puca ili ubija, nego civilizirano oružje, i ne bih htio biti u koži ljudi koji su
ovo sve napakirali i na kraju i presudili. Vijeće je samo vrh sante i jedan krak do jedne duboke države koja razara tkivo naših država, naših građana, a ja imam snage, imam spoznaja i ja ću se pobrinuti u obrani mene osobno, moje obitelji i časti moje i Dinama, da ti ljudi nemirno spavaju, a na kraju i završe u zatvoru. Znači, ovako drsko presuditi čovjeka nevinoga, a te timu slumi neće od danas mirno spavati, a ja ću si uzeti predah, dovoljan predah, da kvalitetno uzvratim da oni završi tamo u jednom mjestu. Stojim na raspolaganju. Ja bih vam mogao sad razdržati monolog, ali pretpostavljam da ćete mi vi nešto pitati. Zašto mislim da je ta presuda neodrživa pravno? Zašto je ona monstruozna? Zašto je ona lažna, da je ona podla? Zato jer jednostavno to nije istina. I obrazloženje te presude me čini me bijesnim, opasnim i mogu očekivati svašta. Jer su prepisali su i siguran sam da vijeće nije pisalo presudu, prepisali su apsolutno ono što je državno odvjetništvo, odnosno USKOK, predstavnici USKOK-a su zahtijevali i prepisali su njihovu konstrukciju i od riječi do riječi to pretočili u presudu. Pa to je naprosto nevjerojatno, ja ne znam, i vi ste svi ovdje prisutni i drugi koji nisu ovdje prisutni su pratili suđenje koje je trajalo godinu i pol dana. Ja ne znam zašto je trajalo godinu i pol dana, šta smo mi tamo utvrđivali. Kad je poznato da od 97 ispitanih svjedoka ni jedan svjedok nas nije teretio. Ako od 20 ljudi koji su radili ili rade u Dinamu, koji su sudjelovali u tim radnjama, je potvrdilo da su te radnje obavljene. Kad je izvršeno u poslovnim knjigama Dinama knjiženje temeljem temeljnica, temeljem konto kartica, temeljem svjedočenja konačno i Luke Modrića i Dejane Lovrena, mislim da sanjam. Svi znaju da sam ja tamo negdje krajem prošlog stoljeća otvorio agenciju i da je smisao te agencije bio da se ja bavim i ulažem u mlade igrače i da sam naravno u privatnim ugovorima kojima sam sklopio sa tim dečkima i sa njihovim roditeljima, jer mahom se radilo o maloljetnim djeci koju sam ja školovao, koju sam ja pratio njihov mnogoletni razvoj, u koje sam ja ulagao i to je opće poznata stvar. I naravno tim ugovorima je bilo predviđeno da ja nešto i prihodujem. Bože, pomozi svim ljudima koji su učinili da se ta presuda dogodi, a nada sve ljudima koji su u vijeću izrekli tim presudu. Bože im oprosti, ja ne znam šta bi ja rekao, ja ne mogu brziti, pozivam na mir, pozivam stavno na ljubav u svojim korakama, ali Bože im oprosti, ne znaju što čini. Također, cijela Hrvatska zna da je tu istragu i sve radnje u istrazi provodile su za to nezakonite, neovlaštene osobe. Ja imam o tome, i o to je poznata stvar, 4 mišljenja pravnog fakulteta, 4 katedre pravnog fakulteta u Zagrebu, uključujući i bivšu predsjednicu Ustavnog suda, koja je bila 16 godina ustavni sudac, gospođu Jasnu Omejec, i bila 8 godina predsjednica Ustavnog suda, koja je rekla, prevedeno na moj jezik, na običnog građanina, ona je rekla naravno da je zabrinuta, da društvo ne bi trebalo ići u tom smjeru, ali ja ću reći,
prevedeno na onaj jezik običnog čovjeka, da se stidi ako bi u takvoj državi se donosile odluke i tako koristila nezakonitosti u postupanju prema građanima ove zemlje. Također ste svi svjedoci da je moj odvjetnički tim koji je bio vidljiv. Jer moj odvjetnički tim su bili gospođa Sloković i Čedo Prodanović. Moji odvjetnici su bili odvjetničko društvo, okupljeno u društvu Matić, Šoš, Mandić, Stanić i partneri. I neki su otišli, neki su ostali i na kraju mi se priključio kao šlag na tortu najpametniji čovjek i najpošteniji čovjek u hrvatskom pravosuđu, Veljko Miljević, koji, kako je rekao, nakon završenih govora ispred Osječkog suda, dijete od 4 godine bi razumjelo o čemu se tu radi. Znači, ponavljam još jedan put, govorim o provedenoj raspravi iz koje je bilo vidljivo da nema ni jedan dokaz, ne desetine, ne stotine, ne pola pola, nego ni jedan dokaz da bi se mogla dogoditi ovakva presuda, gdje je moj odvjetnik Miljević govorio o tom da je optužnicu radio, sačinjavao i potpisao neovlašteni za to čovjek, gdje je moj odvjetnik Miljević elaborirao da ako nemate štete, šteta mora biti konstitutivni dio djela. Znači, ako nema štete, nema djela. Gdje je Dinamo se izjasnio da Dinamo nije oštećen. Vlasnik Dinama, ko su Dinamo? Članovi, skupština. Izjasnili su se da nisu oštećeni i da nije počinjeno nikakvo djelo. Što znači, nema štete, nema djela. Pa je moj odvjetnik citirao u javnosti da su odluke, desetine, stotine odluka su Vrhovnog suda Njemačke, koje kad dođe takva situacija gdje nema štete, nema djela, uopće se time ne bavi. Ne procesuira, nema šta procesuirati. Koga ćete procesuirati ako nema štete? A ako nema štete, nema djela, onda koga ćete procesuirati? Naravno, mi smo taj njemački zakon prepisali, od riječi do riječi. Ali vidite, suci to nisu uvažavali. Moj odvjetnik Miljević je na zadnjim završenim govorima govorio da je ministar pravosuđa Republike Hrvatske Dražen Bošnjaković 16. čini mi se 4. ove godine, znači to je prije mjesec i po dana, donio rješenje u kojem vještaka, sudskog vještaka za financije, gospodina Zrinka Sučevića proglašava nenadležnom osobom u svim vještačenjima minimalno u posljednjih godinu i pol dana. Vidjeli smo da je jučer državno odvjetništvo reklo da će trebati izvršiti određene izvide, da je zatražilo određene izvide kod policije, kod svih onih kojima se time bave, pa valjda je trebalo odložiti izricanje presude dok se ne vidi da li dokumentacija i papiri koje sam ja predložio i dokaze i sumnje, da li ona je istinita ili ne. Nevjerovatno, naprosto nevjerovatno. Vi vidite da ja sam sportaš, ja sam nogometaš, govorim o pravnim stvarima, ali ja govorim samo što sam čuo i dobio na papiru i što su mi relevantni ljudi dali kao svoja ovlaštena mišljenja. Nemoguće. Može i biti sram. Ali ja im jamčim da će platiti cijenu za to. Ja im jamčim svima koji su u ovom procesu i u mnogim drugim stvarima koje ja znam. Ja šutiti neću. Ja sam izgubio rundu, ali ću dobiti bitku. U to sam siguran i nemam nikakove dvojbe za to. Da, gospodin Mamić, vam može pitanje, ako nije problem, da nam kažete evo sada šta slijedi. Da li se bojite zatvora ili planirate ostati ovdje? Mogu ću vam direktno reći. Ja ostajem u Bosni i Hercegovini, svojoj drugoj domovini. Nisam kukavica, to svi znaju, to zna cijeli svijet da nisam kukavica. Ali Boga mi nisam ni mazohist. Jer ovu borbu koju najavljujem i koju ja stalno upražnjavam, ja ću voditi sa slobode iz moje druge domovine.
i Bog zna zašto me je poslao ovdje. Ja to shvaćam da sam ja na zadatku koji mi je on namijenio. Ja se uopće ne pitam zašto mi je on ovu kušnju i ovaj izazov stavio na leđa. On ima s menom jasan plan. I ja ću taj plan slijediti. Ostajem ovdje u Hercegovini. I odavde ću se boriti. Ne mislim ni jednog trenutka se vratiti u Hrvatsku prije izricanja pravomoćne presude i eventualno iskoristivosti svih pravnih lijekova. Naravno da tu očekujem i da se rješava moja žalba na Vrhovnom sudu Republike Hrvatske, da možda sutra na Ustavnom sudu ili na Europskom sudu za ljudska prava. Ovog trenutka ne znam niti pravne korake, znate, ne znam pravne korake, ja apsolutno u pravni sustav Republike Hrvatske ne vjerujem. Ja jedino vjerujem u Europski sud za ljudska prava. Tko je izvršio pritisak? Ja se moram ovdje konzultirati, vidjeti koje su moje mogućnosti u ovom slučaju kao državljanina Bosne i Hercegovine. Jer ja ću iskoristiti sva moguća prava da dokažem svoju nevinost. Odnosno da dokažem istinu. Prema tome, ne znam, ne bi sad htio špekulirati, to ćete vi sigurno u daljim razredama ili ja sa mojim odvjetnicima. Ja moram reći da sam ja došao pred vas, a da nisam čuo ni suprugu, ni djecu, ni majku, ni odvjetnike, ni nikoga. Znači nisam htio reći ljudi, nemojte pustite me, sad mi treba vremena, ja ću malo razmišljati, moram se javiti kući, moram vidjeti ovo. Tako, vjerujte mi, nisam niti razmišljao o pravnim mogućnostima, što mi sad stoji, ovo je iz nekog općeg znanja što znam, ali ono što ne skrivam, nema šanse da se ja vratim u Hrvatsku. Gospodine Mamić, rekli ste da nogometni klub Dinamo nije oštećen i da poslije da je šteta pauta ni kazneno djelo, je li oštećena država za plaćanje poreza? Pa naravno da nije. Naravno da nije. Ja ne znam, zato velim, nisam pažljivo slušao presudu. Gledajte, pa valjda logici zdravog pameta svakom čovjeku na kugli zemaljskoj je jasno da pozajmica ne može biti drugi dohodak. I sad da vam kažem, jer kad bi pozajmica bila drugi dohodak, ali da ne špekuliramo, ali reći ću ovo, kad bi pozajmica bila drugi dohodak, onda bi taj drugi dohodak morao platiti Dinamo u državni proračun. I da je Dinamo, a ja sam mogao to, ja sam predstavljao Dinamo, platiti porez na drugi dohodak, i onda bi mom bratu pripalo neovlašteno 25 milijuna kuna pozajmice koje nisu njegove. Ne znam je li vi razumijete? Gospodine, ne razumijete što vam govorim? I drugo, postoji rješenje Ministarstva financija Republike Hrvatske da se ne radi o drugom dohodku. I to sud ima. Zato ne znam da li su to uopće dirali, da li je to presudi rečeno da je oštećen državni proračun ili nije. To je jednostavno nemoguće. Kao što je sve drugo nemoguće. Dalje? Dakle, tko je zadnjih dana izvršio pritisak na sudsko vijeće? Ne bi sad govorio o pojedincima. Ja sam siguran u to, ja imam za to dokaze. Ono što sam ja iznio na presici prije nego što sam otišao u Međugorje, ono je kamilica, ono je samo jedan znak upozorenja da vide da ja se ne predajem i da ja nisam prazna puška. Tako da, koristim izraz gospodina Hasanbegovića, inače saborskog zastupnika i dopredsjednika stranke Neovisni za Hrvatsku, koji stalno govori u svojim istupima o dubokoj državi. Građani Hrvatske, apsolutno, oni će mora odlučiti. Oni to misle samo da odlučuje. To je jedna fikcija, to je jedna magija demokracije. Odlučuju još uvijek strukture koje vladaju stoljećima na ovim prostorima. To su kontraobaveštajne službe, takozvani KOS i UDBA. I čujte, to isplivava kao što će i ovo isplivati sve i vidjet će se da je to iz iste te radionice. Da, gospodine Mamiću, što je ipak sa ovim antidatiranim ugovorima, muljanjem sa IBAN-om i još dosta stvari, recimo upute Lovrenu? Pa gledajte, ja ne znam je li sad imate prerogative sudskog vijeća, ja vama i ne samo danas, nego inače govorim, to je sve izmišljena laž. Nema nikakvih antidatiranih ugovora, ima
17.000 stranica u spisu, ima 97 svjedoka, sve je to izvedeno na raspravi, tu su bili su sudski vještaci i eksperti, vijeće je ocijenilo da imaju elemenata da presude, ja tvrdim odgovorno da su to napravili pod ucjenom, da je to jedan reket, ja to znam, nemam nikakove dvojbe, tako da polemizirati šta je s ovim i šta je s ovim, nema problema da ovdje preotvorimo pa da ponovo ove raspravljamo ono što je sve poznato. A hoće li se to reflektirati na nastup hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu? Ma njima ništa nije sveto, pa oni su, pa to između ostalog iz te radionice je to tako izašlo da destabiliziraju hrvatsku reprezentaciju, pa oni ne mogu podnesti hrvatske simbole, jer hrvatska reprezentacija je simbol. Lovren i Modrić su simboli hrvatske reprezentacije. Za njih zna cijeli svijet, time se promiču vrednote hrvatske društva, hrvatskog društva i hrvatskih građana. Prema tome, te floskule, kako smo pred zakonom jednaki, to su demagogije. Naravno da smo jednaki, pa neću ja vas pređati ovdje i građane i ove zemlje i zemlje Hrvatske. Međutim, ići takva dva čestita lika, znate, neću sad ja na emotivnu razinu vama govoriti da sam ja uzeo u agenciju Modrića i Lovrena kad su jedan je bio izbjeglica iz Bosne, jedan je bio izbjeglica iz Obrovca, iz zaleđa Zadra. I vidite šta sam dobio, znači oni su tada bili, Luka Mali je bio ovakav. Lovren, snimali su filmovi, Englezi su snimili film o Lovrenu, ovi Španjolci o Modriću, pa ste vidjeli kroz šta su prošli i šta sam ja s njima prošao da bi se vinuli ove visine. Na kraju su proslavili Hrvatsku, proslavili su cijeli svijet. Ja sam u Dinamo i u Hrvatsku državu unio 500 milijuna eura iz inozemstva i vidite šta imamo sad situaciju, da naš kapetan treba boriti se protiv svih na svijetu da bi pronio slavu hrvatske reprezentacije i hrvatske države, a ta ista država ga je napravila monstrumom i lađovom. Monstruozno do neba, ali znate šta me nešto fascinira prije nego što nastavite sljedeće pitanje? Ja mislim da sam ja sigurno jedan od rijetkih ili atipičnih ljudi koji nikad nijedan novinar nije odbio nijedan odgovor i uvijek sam našao vremena za svakog od vas. Meni je fascinantno, evo i juče su me zvali novinari i nije bilo nijedno kao ni danas, vi to znate ovdje, kojom se nisam javio na telefon. Znači, koji god zvali, ja sam se javio na telefon. Jedino što ste me pitali, da li sam ja u bijegu. A onda sam ja pitao neke od tih koji su me to pitali, ja kažem, vi znate šta je definicija bijega? Pa znam, pa dajte mi reci. I onda mi oni kažu šta misle, ja kažem, pa vidiš da nemate pojma šta je definicija bijega. Definicija bijega, da sam ja danas trebao biti na određenom mjestu, u određeno vrijeme, a to nije bilo tako, jer ja nisam imao obavezu da budem niti u sudnici, niti bilo gdje danas. Prema tome, ja nisam u bijegu. Ja sam slobodan građanin koji vodim bilo gdje, mogao sam biti na Mauriciusu, u Engleskoj, u Londonu, u Sesvetama, u Sloveniji, kakve to ima veze. Prema tome, hoću vam reći, nemojte tako funkcionirati. Nemojte tako funkcionirati, to nije pošteno. Jer vi i građani i Bosne i Hercegovine i Hrvatske imate puno važnijih posla. Naravno, da pratite i suđenje Mamiću i ostalima. Ali, gdje vi propitujete da li je Državno odvjetništvo prekoračilo svoje ovlasti? Da li je kršilo zakone Republike Hrvatske? Da li je sudsko vijeće kršilo zakone? Da li je bilo pritisaka na sudsko vijeće? Da li je bilo pritisaka na suce istrage u Zagrebu? Da li je bilo pritisaka na predsjednika bivšeg Vrhovnog suda koji je delegaciju nezakonito napravio prema Osijeku? Nevjerojatno, kako vas to ne zanima? Netko baci, vi to dobro znate, netko baci jednu kost i 200 novinara u 100 redakcija tu kost loži. I uopće neće da vidi šta je iza toga. Ako je netko kriv, to će se na kraju dokazati, ali vi morate znati da je ovo prva runda.
Ovo je prva runda, ima može žalba, ja sam mogao danas biti slobodan, pa državno odvjetništvo bi se žalilo. Pa ne mogu preeducirati. Gospodine Mamić, ostajete u Bosni i Hercegovini. Da. Ovdje je pucano na vas, počinitelj nije pronađen, plašite li se takvih sličnih događaja? A tako? Pa, evo, na sreću jedno vrlo, vrlo pametno razmišljanje i logično pitanje. Da, toga me je više strah nego ovoga što se danas dogodilo u sudnici. Jer ipak, znate, s ovim se u sudnici da boriti, ali ovo što je mučki, što ne vidiš, protiv toga kad neprijatelja ne vidiš preko puta sebe, onda ovaj ti to tjera strah u kosti, ali ja nemam izbora nego da ostanem ovdje u Bosni i Hercegovini. Znam da me ovdje ljudi vole, to sam osjetio tisuće, tisuće puta boraveći ovdje. To je nevjerojatno koja je to količina ljubavi i pažnje i topline, ali može se naći neko i može mi stvarno nešto naše. A šta, ako je tako suđeno, šta ja tu mogu? Na koga sumnjate? Pa, vidite, stalno me se pita i za sve i oko suđenja i oko toga pucanja, što ja mislim. Pa da li bi bilo normalno, ne mislim to sada na vas, nego na sve vaše kolege, da iz dana u dan pitate ko je nacrtao svastiku na poljubu. Pa, Hrvatska država i hrvatski nogomet je izvrgnut nezabilježenom ruglu i smijavanjem diljem svijeta. Pa Hrvati nisu fašisti. U Splitu nisu fašisti. Na Poljudu nisu fašisti. To su čestiti, pošteni Hrvati. Zašto ne napravite pritisak na ovu državu? Pogledajte kako su lakonski rekli, krivi su i toliko godina u zatvoru. Pa kak ih nije sram? Sad mi vi pitate za pucanje. Pa vaši kolege su moj pokušaj ubojstva u krugu najbliže obitelji. Gdje je moglo stradati masu nedužnih ljudi, jer su tamo propucani automobili iza moje leđa i ne znam i kuće i tako dalje. Znači to je bilo pucanje na sunce u trku. Većina vaših kolega rekla da sam ja sam sebi to napravio. Pa do tud to ide ta monstruoznost. Pa vi ste svjedoci da je trener Dinama prebijen i da mu je ruka prebijena. Vi ste svjedoci da direktoru sigurnosti Dinama i član uprave Dinama je auto letio u zrak. Pa nitko o tome ne pita, ne prepituje i ne traži odgovore. Stalno odgovore tražite od mene jer ja sam stalno imam za vas vremena i ja sam tu. Pa nađite sad, pa pitajte Cvitana, pitajte Laptošicu, pitajte novog državnog odvjetnika, pitajte ove suce. Pitajte da je bilo na njih pritisaka. Kako se osjećaju? Zagrebite malo iz površine, odite malo na katedru pravnog fakulteta, pa pitajte te ljude koji su potpisali ta mišljenja. Je li vama zakon dopušta da vi dajete mišljenje? Ste vi to dali Unikonzum na police da se to naruči, da se to kupi? Te vještake, te... Idite ministra pravosuđa, pitajte. Što vam je teško da pitate ministra pravosuđa da vam objasni da li po zakonu Republike Hrvatske, a on je taj koji prvi predstavlja Republiku Hrvatske kao ministar pravosuđa, pitajte ga i recite, objasnite nam konkretno neovlaštenog tužitelja. Članak 8 o USKOK-u i članak 11 o USKOK-u. Pitajte predsjednika Vrhovnog suda sada Đuru Sesu. Pitajte ga za njegov stav, za neovlaštenog tužitelja. Pitajte za praksu Vrhovnog suda Njemačke koje je Republika Hrvatska preuzela i prepisala. Tamo je jedna praksa, ovdje je potpuno druga praksa. Evo imamo danas presudu. Ali ne pitate nikoga ništa osim mene. Pa kao da će Hrvatsku državu spasiti presuda Zdravku Mamiću. Vas ne interesira uopće ni te varalice koje vode okolo, koji su pro nevine stradalih ljudi, ubijenih, raznesenih, raseljenih, iseljenih. Vama je samo furka, ispričavam se prisutnim, taj jedan Zdravko Mamić u bijegu, jedan Zdravko Mamić ovaj, Zdravko Mamić ovaj. Jer ste vi zadovoljili potrebe svojih redakcija i niskih strasti i onda to se napiše bez ikakvim potrebom za istinu. Evo, gospodine Mamić, kazali ste nam o ovom pravnom i emotivnom aspektu današnje presude i kazali ste jasno da ostajete ovdje u Bosni i Hercegovini.
Znači li to, ako bude takvi zahtjeva što je moguće poslije ovakve presude, hoćete li biti dostupni i ovdje mjerodavnim tijelima Bosne i Hercegovine, jer zapravo vi ste ovdje danas predoći ma javnosti. Ma samo mi napišite poruke, pa napišite mi poruke, pa vi ste meni potrebni. Vi ste potrebni hrvatskom i bosanskom narodu. Pa zato su vas izabrali narod, zato su vas izabrali vaše redakcije. Da pronosite istinu, ali pronosite istinu, pronosite ono što netko kaže, i lijevu, i desnu, i srednju, i ovako, i ovako, svatko ima pravo za reći, pa onda prenesite šta je netko rekao. Nemojte služiti ružnim interesima. Ja znam, muka natjera čovjeka na sve, kad se bojite da ćete izgubiti radno mjesto i tako dalje. Pa meni je pokojni Hanžeković, koji je bio jedan od odvjetnika i koji je bio jedan od najuglednijih Hrvata, i ne samo Hrvata, iako smo se družili prije njegove smrti. Čovjek bi sve napravio za mene. Ali kaže, kako da ja napravim kad su svi moji ljudi u dogovoru s njima? A moji ljudi od njih dobivaju ekskluzive i stalno imaju vijesti. Jel? Ko će se odreći toga? A vi to znate isto kao i ja. Vi stalno imate, i među vama vjerojatno, ispričavam se, ne znam za nikoga, ali sam siguran u to da imate ljudi, to se zove takozvani linkovi, takozvani kontakti, gdje vas razno razni ministri, predsjednici vlada, suci, državni odvjetnici i tako dalje, dužnosnici u pravosuđu, manipuliraju i guraju ono što njima odgovaraju. Interesni ekonomski lobiji koji zaguravaju nešto, da nešto neće ići, a onda prođe, ne znam, prodaja INE, ili zaguravaju vas na Mamića, a onda prođe 7 zakona koje nisu normalne. Evo danas sam, kad sam gledao najavu ove moje presice, ovaj izvjestitelj iz Sabora, kaže, u Saboru je malo manji interes za paket zakona nekakvih i ovo ono, ali veli puno interesantnije u saborskim hodnicima gdje se iščekuje presuda Zdravku Mamiću. Gospodin Mamić, da ne pričate tim strahovima, bojite se da bi moglo biti izručenje da vas BiH mogli izručiti Hrvatsku? Ja, kažem, nisam, nevjerojatno, tu sam bio površan, što za mene baš nije neki slučaj, nemam na sve odgovore i ne znam što zakon propisuje, ali mislim da ukoliko ću se ja takvom eventualnom zahtjevu ili postupku protiviti, konačno to nije pravomoćna presuda. To je nepravomoćna presuda. Prema tome, gotovo sam uvjeren da u ovom trenutku Bosna i Hercegovina neće povući takav potez, ali opet pitajte njih, pa ćete pomoći meni, napravite vi nešto za mene. Da znam na čemu sam, ali velim, po nekakvoj zdravoj logici, gotovo sam siguran da do toga neće doći. Da pače, tu je možda stotinu koraka da ja trajno kažem da neću ići u Hrvatsku i da tamo kažem da se ne osjećam sigurno i da ne vjerujem u tu pravdu i da zatražim da mi se sudi u Bosni i Hercegovini. Jel ostajete u Međugorju ili negdje dalje idete? Gledajte. Ja ću vam reći iskreno, kao što sam sve do sad rekao i uvijek mi govorio iskreno, plan mi je da ostanem tu gdje me vidite. Međutim, to vam je isto kao da sam si stavio metu na čelo. Što će vrijeme donesti ispred mene, ne znam, ali gotovo je sigurno da 300% da ću ostati na području Bosne i Hercegovine, ali za početak sigurno ovdje. Jedino ako me domaćini ne daju otkaz što su neće. Hvala. Hvala. Hvala vama.